Dobar dan i dobrodošli u Mirelicu pričalicu. Već smo vam jučer najavili da ćemo za danas birati slikovnicu. Mi smo je odabrali, to jest naša Erin je odabrala priču za današnju Mirelicu pričalicu i to smo odabrali iz 25 klasičnih bajki, pričicu, jel tako? Koju nam je ostavila jedna djevojčica koja je također bila u Mirelici pričalici, koja se zove Iris, i ona je nama ostavila da mi možemo drugi čitati bajke koje ona već pročitala, a Erin je od tih 25 bajki izabrala onom dječaku koji je volio letjeti, ili znate možda od kome pričam, riječ je o Petru Panu. Bravo, cure. Riječ je o Petru Panu. Ima i crtić, jel tako? Ima čak i film o Petru Panu. Ovo je naravno, odmah da vam rečem, kraća verzija Petra Pana, pa tako da uželite li se ove priče, želite li cijelu priču saznati, slikovnicu možete pronaći u dubrovačkim knjižnicama, a za crtić i film morat ćete pitati mamu i tatu ili starijeg brata i sestru, nekoga iz obitelji da vam pomogne pronaći, ali priča je svakako predivna, je li tako, cure? Da. Hoćemo krenuti s čitanjem? Da. Ajmo. Kaže ovdje, Wendy i njezina... Je li mi vidiš ti, Marta? Da. Dobro. Kaže, Wendy i njezina braća, John i Michael, živjeli su u kući u predgrađu Londona. Jedne večeri, kad njihovi roditelji nisu bili kod kuće, posjetio ih je Petar Pan, u pratnji vile zvončice. Pođite sa mnom, pozvao ih je. Odvešću vas u nigdje zemsku. Zvončica je svojim čarobnim štapićem nacrtala put od svjetlucava proha i troje djece, predvođeno Petrom Panom, poletjelo je iznad krovova predgrađa u najčudesniju zemlju na svijetu. Oh, s jednog oblaka ugledali su brod. Tko je ovo? Kapetan Kukar. Tako je, ugledale su brod, ugledali su brod kapetana Kuke. Ubrzo je kapetan primijetio i njih i povikao: Petar Pan na vidiku, pucajte iz stopova. A prije nego što nastavimo s pričom, mene samo zanima, ali vi znate zašto on zove kapetan Kuka? Da, zato što umjesto jedne ruke ima kuku. Bravo, a zašto možda kapetan? Zato što on jest kapetan. Tako, on je glavni na brodu. Ponovi. On je glavni na brodu. Ja sam te tražila da ponoviš zato što sam te ja non stop prekidala dok si to govorila, pa sam htjela, evo, da vi gledatelji čujete kako naša Erin zapravo zna što je kapetan. Tako, on je kapetan na brodu, znači on je glavni, odgovorni na brodu, a umjesto ruke ima kuku i zato mu ime kapetan Kuka. Bravo, cure, odlične ste, sve mi znate. Bravo. Idemo dalje. Kaže dalje, Petar Pan i njegovi prijatelji brzo su odletjeli i spustili se u indijanski tabor. Međutim, ni tamo ih nisu ljubazno dočekali. Indijanci su ih uhvatili i zavezali. Indijanski poglavica rekao je Petru Panu: netko je oteo moju kćer i mislim da si to ti učinio. Ako mi je ne vratiš, ubit ću tvoje prijatelje. Petru Panu odmah je bilo jasno da iza otmice stoji kapetan Kuka. Otišao je do njegova broda i otkrio je da je poglavičina kćer doista zatočena na brodu. Zahvaljujući tome što je sretan, spretan i lukav, uspio je osloboditi iz Kukina zatočeništva. Kad su letjeli prema kopnu, mahali su i morske sirene pozdravljajući ih. Kad je Petar Pan dopratio poglavičinu kćer u indijanski tabor, poglavica je oslobodio njegove prijatelje. Petar Pan odveo ih je u spilju pod velikim stablom gdje je živio s izgubljenim dječacima. Navečer su ih Wendy i njezin brat pozdravili jer su se morali vratiti kući. Kad su izišli iz spilje, dočekao ih je kapetan Kuka sa svojom posadom. Htjeli su ih pretvoriti u gusare. Obzirom na to da im se nisu željeli pridružiti, kapetan Kuka je naredio da ih bace u more. Srećom, došao je Petar Pan i jednim pokretom bacio sve gusare kapetana Kuke u more. Petar Pan je preuzeo kormilo broda kapetana Kuke i po svjetlosnom putu vile zvončice odveo djecu kući.
Wendy, John i Michael teška su se srca oprostili od prijatelja i obećali mu ga da ga nikada neće zaboraviti. A, gotova kratka verzija Petra Pana. Recite vi meni, cure, jel vam se svidjela ova kratka verzija? Da. A vi znate i dužu, jel tako? Da, da. A ili oni imaju nekog psa? Psa, da. Imaju, jel tako? Da. Jel bio veliki ili mali? Veliki. Veliki, kafeni, jel tako? Da, kafeno bijeli. Koja bi to vrsta mogla biti? Bernardinac ili tako neka vrsta? Da. Veliki, veliki psi. Dobro, a recite vi meni, gdje su oni ono sve bili? Što ima u dužoj verziji da nije bilo u ovoj kraćoj? Šta se svašta događalo u Petru? Bili su na Gusarskom brodu, bili su na kod Indijanaca i mislim da su bili kod Petra Pana i doma. Je li ovo Petra Pana? Da. Yes, bravo! Evo moram priznat da Erin, iako sam ja čitala, Erin je malo bolje slušala nego ja. Ja sam, sjećam se ove dijela i svega, ali se ne sjećam rečenice da ih je odveo tam pod velikim stablom gdje je živio on s izgubljenim dječacima. Bravo Erin, daj pet. Daj ti pet, Marta. Daj ti još s tom rukom. Ne, s ovom rukom si krenula, daj s tom. Čovječe, ne znam se koja ti je jača ruka. Koliko ste joke, cure, bravo. Što sam htjela reći, bravo Erin, lijepo si slušala s razumijevanjem, a je li imao nešto u dužoj verziji da oni ođe nisu spomenuli, nema, je li tako oni malo... Imaju. Što? Ono kako je već padala, je kako je kapetan kuka ono zato iz toga je padala i onda je petak pade, ono ugrabio i onda uzela. Bravo, to nije bilo ovdje, je li? Je li bilo to ovdje? Ne, to je ono... Da, bravo, to je znači u dužoj verziji. Evo, vidite... Da, vidiš kako on ima kratku nogu, ne može do nje će baciti. I onda je došao Petar Pan i spasio je. Ali on je to u dužoj verziji znači malo bolje objašnjeno. Eto, vidite, ipak nekad možda vrijedi pročitati dužu verziju ako smo vas zaintrigirali s kraćom. Zahvaljujući Erin, saznali smo neki detalj koji nema u ovoj kratkoj verziji. Tako da vrijedi, ako smo vas imalo zaintrigirali sa kraćom verzijom, vrijedi svakako pročitati dužu verziju gdje je detaljnije objašnjeno kako je Petar Pan spasio svoju prijateljicu Wendy. Jel' tako? Da. Dobro. Došli smo do kraja još jedne Mirelice pričalice. Nadam se da vam se priča o Petru Panu svidjela. Imate i, ponavljam ponovno, i crtić, i film, i dužu verziju. Dužu verziju možete pronaći u dubrovačkim knjižnicama, a za ovo drugo pitajte pomoć roditelja. Svakako, pričica je predivna. A daj vi meni još samo nešto recite prije nego što pozdravimo gledatelje. Je li ona imala neki čarobni proh, Vila? Da. Zvončica. A što je ona radila s onim prohom? Jo, se ne mogu sjetiti. Posipala ih da mogu letjeti. A, bravo, onda te pospije možeš poleti, bez krila. Wow, a kako ptice lete? S krilima, bravo, cure moje. Eto va, došli smo do kraja Mirelice pričalice. Hvala vam što ste nas gledali. Mi se vidimo ponovno sutra. Doviđenja! Bye.